Dobar dan i dobrodošli ponovo na kanal Recepti za sladokusce. Dobrodošli u još jedan praznični video recept. Danas ću da pravim mini tortice sa limunom i naranđom. Za ovaj recept potrebno nam je 3 jaja kokošija, ali spominjala sam već da imamo japanske prepelice, pa zato koristim 15 komada jaja japanskih prepelica. Zatim 120 g šećera, 200 g brašna, 1 kesica praška za pecivo, 120 ml ulja, 120 ml mlijeka, 2 kesice vanilin šećera, 1 kašika soka od limuna i korica jednog limuna, naribana korica. Sada prvo ću ovako samo da spojim prašak za pecivo i brašno. Samo fino da se sjedini. I sklonim sa strane. I prelazimo na mućenje. Prvo čvrsto umutiti, pjenasto u stvari umutiti jaja sa šećerom. I možemo odmah dodati i vanilin šećer. Sada kada sam jaja ovako umutila, kada se istopio šećer, mogu dodati limunov sok, mlijeko, ulje, limunovu koricu, malo ovako promiješati bez uključivanja. Samo znači da se sastojci pomiješaju. I dodajem brašno. Brašno može sve odjednom. Jer ovo nije dizano tijesto, tako da možemo dodati svo brašno odjednom. I samo kratko izmutiti. Prvo ovako izmiješam bez uključivanja da se ne bi digla prašina. Sada ću ovu smjesu za koricu da prebacim u ovaj veliki pleh od šporeta. Kao što ste mogli vidjeti, ovu smjesu sam, kad sam dodala brašno, miješala, odnosno mutila na najmanjoj brzini. I nosim na pečenje u zagrijanu rednu na 180 stepeni. I evo, kora je pečena. Ona je i dalje prilično mekana. Ostavit ću je sada da se ohladi. Mogu je izvaditi iz tepsije, brže će se ohladiti. Ovako na stolu. I ostavljam samo 15 minuta da se ohladi i onda ću da vadim ove krugove čašom. Pekla sam je tačno 20 minuta. Sada kada se kora ohladila, izrezujem čašom krugove. Ovaj ostatak ćemo kasnije da iskoristimo da izdrobimo u mrvice i ukrasimo
kolačiće okolo. Sada kada sam stavljala i ove mrvice, malo ću ih samo privremeno skloniti sa strane. Ovdje imam 100 ml soka od naranđe. Naranđu sam cijedila svježu, nije kupovni sok. I samo ovako malo potapimo ove izrezane krugove. Sad, kad sam ove sve kolutiće natopila, ove biskvitiće natopila sa sokom od naranđe, umutit ću 100 ml slatke pavlake. Sada u ovaj umućeni šlag dodajem 100 ml soka od naranđe. Cijedila sam svježu naranđu i ovdje i procijedila sok da nema onih komadića voća. I samo promiješati da se svi sastojci dobro sjedine. Ovdje u ovo ću da dodam malo ovih mrvica, 2 do 3 kašike. I sada znači samo ovako kašičicom nanosimo ovu smjesu koju smo napravili od šlaga i ovih ostataka kore. I samo lijepo oblikovati ovako u neku kupolu. Ništa ne mora pretjerano precizno. Sada, kada sam sve ove tortice stavila ovaj fil, stavljamo dozgo mrvice, ove što su nam ostale, malo slobodno ovako utapkati. I sa strane lijepo da ih bude svukuda. I evo, tortice su gotove. Pogledajte kako su fine, mirišu fenomenalno i veoma su sočne.
Sada da probamo jednu. Jako ukusno. Kada odstoji, bit će još bolje jer će svi ukusi da se upiju. I još malo će da omekša ova korica. A vi, ukoliko vam se i ovaj video svidio, obavezno ostavite like, ostavite komentar i ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal. Kod nekog piše prijavi se ili prijavi me, kod nekog prati ili zaprati, kod nekog subscribe. Vama je to potpuno besplatno, a meni će mnogo da znači. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem video receptu. Pozdrav!